Sam ja u vrt vidjeti jel ima puževa poslije ove kiše. Čekat. Ajmo čekat, sjedni. I moraš čekat. Ne ulazit u vrt. Ja ću tako. Ja idem vidjeti ove puževe. Da vidimo u gredici, evo tu operira ovaj puž po salati. Operira štetočina. Da vidimo ili ima još koji. Tamo vidim jednog malog. Da ga maknemo. I tu jednog. Tamo sad ćemo mi to otkloniti. Idemo prvo s ovime. Tako. Tako tu. Sad ćemo ovog drugog. Dođi. Tako. Evo ga ovaj drugi. Njega smo malo zagrabili sa zemljicom, evo. Tako. Idemo vidjeti. Će uništavati salatu. Neće. Dobro. Štetočina jedna.